Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika i danas ću vas upoznati sa sadržajem vašega tjednika. Iznenadila sam se. Čitam tjednu kolumnu urednice Hrvatskih novina i doznajem kako jedno od društava Hrvata u Austriji, koje samo sebe definira kao najstarije hrvatsko društvo u Gradišću, ima otprilike 2200 članova te na godišnjoj razini za projekte i priredbe raspolaže s otprilike 550.000 eura. To je civilno društvo nakon 15 godina mijenjalo predsjednika. Osvrćući se na generalnu sjednicu društva u svojoj tjednoj kolumni, moja kolegica po peru, glavna urednica, pomalo se čudi. Sjednica u Klimpuhu je bila dobro pohođena, sva mjesta do zadnjega zauzeta. Sjednica je isto dala dobru sliku stanja o gradišćansko-hrvatskoj aktivističkoj sceni. Čula sam od jednog člana Hrvatskog kulturnog društva na sjednici reći da se na demografiji more okripiti, naravno sarkazam. Sad, ali nije tajna da se stanovništvo smanjuje, a u slučaju gradišćanskih Hrvata još dodatno utiče činjenica asimilacije na moguće članove društva. Kad onda bivši predsjednik reče da je odbor dobro raspodijeljen po starosnoj grupi, onda to sigurno odgovara raspodjeljenju po starosti unutar samoga društva. U drugom krugu bi se to sigurno drugačije komentiralo. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Samo ubrzavamo tempo, pogotovo mlađi naraštaji koji bi željeli preskočiti ljestvicu postupnog razvoja, koji bi odmah željeli dobiti ono što su zamislili. Kad shvate da za nešto doista treba duže iščekivanja, postanu nervozni, nezadovoljni, razočarani. Nekako ne shvaćaju svrhu iščekivanja, u čemu nije najvažnije ono što postignete ili dobijete, nego sam proces. Ako previše toga želimo postići i previše toga iščekujemo, osjećat ćemo stres i nelagodu, jer ljudsko biće ipak ima svoje granice, a to shvati tek kad mu nakupe se mnoge stvari. Ljudi postaju pohlepni i u iščekivanju, na to ih tjera i društvo. Čitajte tjedni komentar naslova U iščekivanju. Nove knjige Slovarica, Sveznalica i Čitalica, autorica Klare Marić i T.S. Tjepić, osmišljene su kako bi učenicima olakšale usvajanje osnovnih vještina, čitanja, pisanja i općeg znanja, te su prilagođene uzrastu i potrebama učenika drugog razreda. Knjige su nedavno predstavljene na usavršavanju hrvatskih pedagoga u Vlašićima. Pišemo i o usavršavanju nastavnika u matičnoj domovini u Vlašićima na otoku Pagu. Hrvatska matica iseljenika u suradnji s osnovnom školom i čuvarnicom Mihovila Nakovića te Hrvatskom samoupravom Kolnofa organizirala je i provela program za djecu i učitelje. U okviru serije Hrvatske glazbene večeri u Baji je priređena tamburaška noć s cijelovečernjim koncertom. U organizaciji Hrvatske samouprave Pečuha u dvorištu Hrvatskog kluba Augusta Šenoje otkrivena je spomen ploča učitelju i kantoru Ladislavu Matušeku. Spomen ploču postavila je Pečuška Hrvatska samouprava. U organizaciji Znanstvenog zavoda Hrvata u Mađarskoj, katedre za hrvatski jezik i književnost Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Pečuhu, slavističkog odbora Regionalnog centra Mađarske akademije znanosti i Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, u Pečuhu je održan 17. međunarodni kroatistički znanstveni skup. U Sen Andriji svečano je otvorena izložba Franjo Stazić i svijet opere. U Kisegu je održan 5. narodnosni susret Sambotelske biskupije u organizaciji Sambotelske biskupije i Hrvatske samouprave Željezne županije. U organizaciji Hrvatske samouprave Šomoljske županije održano je ovogodišnje natjecanje u ribolovu za kup podravskih ribića. U Kernesturskom hrvatskom dječjem vrtiću posebno mjesto zauzima njegovanje hrvatskih tradicija. Održan je Hrvatski tjedan tijekom kojeg su se polaznici vrtića upoznali s nekadašnjim jesenskim kućnim poslovima, uređenjem starih pomorskih kuća, narodnom nošnjom i plesovima. Prvi kornovski TEDx pod nazivom Jezik je prava kopča održan je u Kolnofu. Do ideje o toj novoj seriji konferencija došle su sestre Silvana i Karmela Pajrić kako bi motivirale stanovništvo i sudionicima konferencije naglasile važnost materinskoga jezika. Poštovani slušatelji,
Slijedite platforme Hrvatskog glasnika, pretplatite se na tiskano izdanje kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas na naš društveni profil i web stranicu s napisima iz svih hrvatskih krajeva od Bačke do Gradišća. Pratite medijske platforme i društvene profile Hrvatskog glasnika. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika.